Lucriala zvijezda, Fleko, Lucriala zvijezda. A Fleko, gdje si tu gliba ušo, Fleko? Gico. A Gico, kukaviće male. E, vruće, jeli? Mogli si trčao, jeli? Čekao sam te 20 minuta, gdje si bio, jeli? Gico, ne to pit, Gico. Ugrijala Gico zvijezda. A što čini Fleko, ljudi, ovo je bruka. Čekao sam gođe 20 minuta, ne znam gdje se paš izgubilo. Ovo je bruka jedna. Vruće, jeli, vruće kad se trči, vruće, sparno, jeli, sparan dan, jeli, Gico, Gico. Sjedi.